Slavonsko-brodski odjel neurologije danas je u Ljubičastom. Danas ćemo obilježiti svjetski dan podrške osobama oboljelim od epilepsije da bismo pružili potporu i da bismo pomakli određene granice i smanjili stigmu vezanu uz tu bolest. Između ostaloga, za građane su večeras organizirali predavanje kako bi upoznali javnost o problemima s kojima se oboljeli i njihove obitelji susreću. Epilepsija se može pojaviti u različitim životnim razdobljima. Predominantna dob kad će se javiti je prva godina života, razdoblje puberteta i nakon 40. godine života kad se već javljaju druge popratne bolesti kao što je cerebrovaskularna bolest, arterijska hipertenzija, tumori. Niti svaka dijagnoza epilepsije ne znači jednake simptome i poteškoće. Najjednostavnija podjela epilepsije je na žarišne i generalizirane epilepsije. Žarišne epilepsije karakterizirane su time što se čovjek promijenjeno ponaša, ali ne gubi svijest. Kod generaliziranih epilepsija čovjek izgubi svijest i obično budu izraženi toničko-klonički grčevi, umokravanje, ugriz jezika, pjena na ustima, zna početi i inicijalnim krikom. Traje nekoliko minuta, ako traje duže od 5 minuta, to se već prema kriterijima smatra epileptičnim statusom. U povodu današnjeg dana stručnjaci diljem svijeta apeliraju i na građane da se educiraju o tome kako pomoći osobi koja upravo doživljava epileptični napad. Osobu treba staviti u bočni položaj da se ne bi ugušila vlastitim jezikom. Treba pozvati hitnu pomoć ako ne možete sami. Pozvati osobu koja se nalazi blizu vas tim i pomozi, pozovi hitnu pomoć. U biti i takvoj osobi i kad se osvijesti, s obzirom da oni često budu konfuzni, ne bi smjelo se davati niti tekućine, niti hrana da se uguše, jeli? I takve osobe bi trebalo transportirati u bolnicu. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije u svijetu je više od 65 milijuna ljudi koji žive s epilepsijom, a procjenjuje se da u Hrvatskoj od epilepsije boluje oko 40 tisuća osoba.